Dobro večer svima, sve skupa vas najsrdačnije pozdravljam. Evo, tu sam nakon koliko? Tjedan dana, a? Neko je spomenuo da sam ovdje peti put, ne znam, šta sam dosadio, ne znam, mislim sve te. Dogovorit ćemo se oko te dinamike. Šalim se, evo, svima skupa pozdravi. Moram priznat, evo, ako je ovo peti put, da se zapravo najbolje osjećam do sada. Naravno, uvijek volim doći ovdje, iz jednog razloga što smo na pragu i što se nalazimo pred jednom velikom pobjedom u gradu Marof. Vijeće smo već pobjedili, imamo većinu i trebamo dobiti gradonačelnika sljedeće nedjelje. U liku, u dijelu našeg Siniše Jenkača, za kojeg ja stalno tvrdim da je doista čovjek iznimnih kvaliteta, iznimne energije, poštenja, racionalan, pametan, mladi čovjek i vrijeme je doista da dobije svoju priliku za koju sam uvjeren da će iskoristiti. Dobiti gradonačelnika opet u Novom Marofu je velika stvar. Velika stvar s obzirom na, rekao bih, ovaj jedan sušni period koji je iza nas, za Hrvatsku demokratsku zajednicu u ovoj našoj Varaždinskoj županiji. Da su ovdje neki drugi, rekao bih, plesali neki svoj politički ples, čitao niz godina i na kraju smo shvatili da sve to skupa bila jedna obmana, da sve to skupa bilo nešto od čega građani ove županije nisu imali koristi, ali mnogi pojedinci koji su bili, rekao bih, personifikacija, koji su simbolizirali i predstavljali te stranke, danas se mogu nazvati svakako samo ne siromašnim ili osrednje situiranim građanima Republike Hrvatske. Prema tome vidjeli ste smisao njihove političke borbe. To je ona politika koja je mnoge pojedince dovela u status bogatih ljudi, a to je sve ono zbog čega su oni našu stranku proglasili kriminalnom organizacijom. Šta je kriminalna organizacija i ko su pripadnici kriminalne organizacije? Doći će vrijeme kad će jedan dobar analitički uradak zapravo pokazati, pa ćemo napraviti rang listu onih koji su se obogatili, onih koji su pljačkali, onih koji su radili isključivo za sebe, a ne za ljude zbog kojih su se kao kandidirali i u čije ime su se kandidirali i u čije ime su, mogu reći, zloupotrebljavali svoj položaj. I netko ovdje rekao, kao što se događa u Novom Marofu, raspad jedne lažne scene, jedne ljevičarske, socijaldemokratske scene, on se događa i na nivou države. Sve ono što su bile obmane godinama ovdje, u različitim slučajevima i primjerima, sve se to događalo i na državnom nivou. Sve. Možemo spomenuti koliko su konzistentni bili u svemu onom što su obećavali i u politici koju su vodili. Sigurno da bi Siniša puno više toga mogao reći i zadnji put je izvrsno govorio šta su sve obećali, a šta sve nisu napravili. Pogledajmo državnu vlast, pogledajmo vladu, pa krenimo od početka, krenimo od Pelješkog mosta. Bili su protiv njega. Pričali su da tamo neki glupani žele graditi Pelješki most. Doslovce tako su rekli. Iako se radilo o krucijalnoj stvari za jednu državu koja drži do sebe. A to da bude teritorijalno integrirano, da bude spojena s nekim mostom. Bili su protiv toga. Ili nije bilo ni briga za tu državu, Republiku Hrvatsku. Nije bilo briga. Bilo je jedno briga za njihovu vlast, njihove sinekure. Sjećate se kako su slavodobitno došli. Sjećate se one noći kad su obećali da će sve napraviti, da se nikad neće obazirati na prošlost i da se nikad neće izvlačiti na one koji su bili protiv njih. Ili, pardon, prije njih. Sjećamo se tog njihovog trijumfa koji se rastapao kao snijeg na vrelom suncu. Pa sjetimo se samo kako su obećavali da će uvesti porez na nekretnine. Mi smo u startu govorim, evo i za Pelješki most, sjećate se kako smo se borili, da opstane ta ideja, jer je ona
ideja koja nema samo prometni značaj, koja nema samo ekonomski značaj, ima i politički značaj. Ima značaj, rekao bih, digniteta, održavanja digniteta, spasa digniteta i ponosa jedne zemlje. Ništa ni to nisu htjeli shvaćati. Spomenuo sam porez na nekretnine. Sjećate se kako su bili navalili na taj porez, kako to moraju uvesti. Iako smo upozoravali da preko 90% hrvatskih građana ima neku nekretninu. Ali vrlo često u velikom broju taj isti građanin koji ima neku nekretninu, nekakvu klijet ili nekakav stančić ili neku garsonjeru, možda nema posao. Od čega će plaćati taj porez? Doći će u ralje nekakvih kupaca na veliko, ljudi koji će za jeftine pare uzimati nekretnine, sušiti cijene tih nekretnina, srušiti promet nekretninama, a na taj način i srušiti graditeljstvo u ovoj zemlji. Od graditeljstva počinje sve. Sa građenjem i graditeljstvo povlači još 26 drugih djelatnosti. Ništa to njih nije bilo briga. Je li trebalo na brzinu napuniti kasu da bi mogli dijeliti pare iz te kase, kupovati svoju sigurnost i dijeliti sinekure svojim političkim podobnicima. I najnoviji slučaj monetizacije autocesta. U međuvremenu bilo još dosta takvih. Ajmo to nazvati biserima. Pa pogledajte, 2-3 godine pričaju o monetizaciji autocesta. Siniša Dončić Hajdaš, ako se ne varam da se tako zove izvjesni ministar, je rekao ako ne dođe do monetizacije, pošto je to jedini spas, a za koga reći ćemo i zašto reći ćemo, je rekao da će dati ostavku ako ne dođe do monetizacije. A htjeli su prodati hrvatske autoceste za oko 3 milijarde eura, što je zapravo rupa jednogodišnjeg proračuna. Dakle, htjeli su prodati autoceste da bi zakrpali proračun samo za jednu godinu. Da bi bili mirni jednu godinu, da bi kupovali socijalni mir i da bi možda još jedanput pokušali prevariti građane na izborima koji slijede. Iako su te naše autoceste, Bože blago, rekao bih, od 2018. kažu stručnjaci, počinje, rekao bih, i se smanjiva taj pritisak što se tiče otplate, se smanjuju i kamate i glavnica. Pogotovo u onom svjetlu izgradnje Jadransko-Jonske linije, dakle, koja bi pojačala pritisak na naše autoceste i učinila ih isplativim. Mogli su reprogramirati kredite, da su htjeli dobiti manje kamate. Ni to nisu htjeli, niti znali načiniti. I pogledajte sada, pred izbore, oni grade Pelješki most. Oni su odustali od poreza na nekretnine. Oni su odustali od monetizacije. I kome daju autoceste? Kažu, dajemo fondovima, dajemo građanima koji su siromašni. Kome daju autoceste? Ljudima koji ne mogu odvojiti 50 kuna danas za kruh i mlijeko. To je njihova politika. Jedna bezglava, bez ideje, bauljanje, ali vjerujte, dobro su se snašli u tim uvjetima pojedinci. Dobro su se snašli, pokazat će vrijeme kad dođemo na vlast kako su se snašli. Jer dosta je bilo priče. Dosta je bilo priče o kriminalnoj organizaciji. Definirat ćemo mi kriminalnu organizaciju. To su... Polako, molim se. Zašto to govorimo? Eto, pogledajte paralelu između vašeg grada i onog što se događa u državi. Ali nije to samo primjer Novog Marofa. Svaki grad, svaka općina gdje su oni na vlasti doživljava sličnu ili istu sudbinu. To je, rekao bih, jedan stil, to je jedan način. To je jedan sindrom. Oni su takvi. Oni ne znaju drugčije. Socijalisti znaju dobro trošiti i dobro planirati. I obećavati dobru budućnost.
A ta dobra budućnost, svjetla budućnost nikako da dođe. To je njihov problem. I to je povijest dokazala. Socijalizam, komunistička misao, tako dalje, pa to traje već stoljeće, Bože dragi. Kome su donijeli sreću? Pogledajte okolnim zemljama, gdje god su socijalisti bili na vlasti i u što se to pretvorilo. Košmar. Pogledajte samo Bosnu i Hercegovini. Prije ovih izbora. Pogledajte Bosnu i Hercegovini, 500.000 nezaposlenih. Isto imaju svoj nekakav SDP, neku inačicu ovako, jednu genijalne skupine koja promišlja takvu budućnost i te naše druge domovine, volim da će tamo živi naš narod, hrvatski narod, između ostalog. Imali smo sada izbore u 9 gradova i 8 općina. Mi smo u prvom krugu odmah osvojili, dakle, grad Rab i još 2 općine. Posebno mi je drago za grad Rab, ušli smo im u dvorište do kraja. Ušli smo im u dvorište do kraja, kao što je i Novi Marof ulazak u dvorište do kraja. Novi Marof je sigurno jedna četvrtina Varaždinske županije, u kojoj treba... U drugom krugu ćemo isto imati posla sad u nedjelju. Ja čak, evo, Novi Marof smatram da smo osvojili. Treba biti oprezan. Treba biti oprezan, nemojmo prepustiti u nedjelju situaciju da se razvija sama od sebe, nego navaliti još više nego u prvom krugu i da ta pobjeda bude još uvjerljivija, da bude doista čvrsta, da se vidi koliko je Hrvatska demokratska zajednica u ovom momentu jaka i u Novom Marofu i u Varaždinskoj županiji. Polako Varaždinska županija postaje sve plavija i plavija, znate. Hrvatska je sve plavija i plavija. Nakon ovih izbora ja očekujem da ćemo pobijediti bar još 2 grada, možda i 3, i pobijediti u 1-4 općine. I ako Bog da, to bude tako, naše računice govore da će biti tako, mi smo pobjednici sa preko 50-60%. I to je izvrsno. A imali smo samo grad Korčulu, ništa više, od tih 17 lokacija. Prema tome, to je jako dobra najava, gospodi, šta ih čeka na parlamentarnim izborima. To je jako dobra najava onog što slijedi, a to da će pred mnoge vlastitog naroda morati staviti rezultate svog rada. Šta su napravili, šta su postigli. I trebamo ponavljati da je u Hrvatskoj broj radnih mjesta pao ispod 1.300.000. To je rekord. To još u Hrvatskoj nije bilo. Jer moramo ponavljati da na 11 zaposlenih dolazi 10 umirovljenika. Jer moramo ponavljati da BDP uporno pada i da se ništa ne događa. Jer moramo ponoviti još jedan put da je 100.000 mladića i djevojaka u zadnje 3,5 godine iselilo iz Hrvatske. A šta nam oni nude? Kakve odgovore nude? Plaćaju neke Amerikance da ih uljepšaju, da budu simpatični i prihvatljivi na TV ekranima. Pa odakle im obraz? Nikakvi rezultati, a još 4 godine želim prisvojiti. Za što? Da bi dalje bio nikakav i bezuspješan. Da bi dalje bio bez empatije prema vlastitom narodu. 330.000 nezaposlenih, 52% mladih ljudi su nezaposleni, 52%. Pa to su brojevi, to su podaci koji nisu alarmantni, to je daleko više od toga. Pa mi smo doista pred provalijom, a oni su izmislili svoj, kako su onaj slogan, naprijed. Rekao im je Amerikanac, morate reći naprijed, sigurno ćete pobijediti. To me podsjeća na onog jednog koji je rekao da će se Sava prije okrenuti prema Triglavu nego što će Hrvatska postati neovisna, taj njihov idol. On je rekao naprijed, s njim se išlo naprijed. Na rubu smo provali, jeli, onaj ko priča vicebe, rekao bi da još jedan korak pa smo provali drugovi sa vama i vašim naprijed. I zato ih moramo zaustaviti u tom naprijed. Moramo ih zaustaviti i moramo ih doista baciti u ropotarnu s povijesti. Spomenuo sam možda i zadnji put,
treći egzodus hrvatskog naroda iz naše zemlje. Zašto? Ima li iti jedan razlog da Hrvati ne žive u ovoj prekrasnoj zemlji? Ima li iti jedan razlog da građanin Novog Marofa ili građanin Varaždinske županije iselja? To je apsurdno, jer su naši ljudi sposobni i inventivni. Naši ljudi znaju stvoriti radno mjesto, znaju otvoriti obrt, znaju biti uspješni poduzetnici, zaposliti svoju obitelj i još druge obitelji i druge ljudi. To ljudi znaju. To znaju naši Dalmatinci. Pustimo viceve kakvi smo mi. Znate, vole reći da smo ljenčini i tako dalje, ali to nema veze, naravno da nema veze. Znaju Dalmatinci u turizmu napraviti sve što treba. Međimurci, Varaždinci, Zagorci. O čemu govorimo? Pa to je lokomotiva Hrvatske. Pa to je lokomotiva Hrvatske. A pogledajte, upravo u ovom kraju se vidi koliko je štetna ova vlast. Upravo u ovom kraju. Umjesto da su vas poticali da otvarate još više radnih mjesta, da vas stimuliraju, da vas ponegdje oslobode od nekog poreza ili neporeznog davanja, da vas stimuliraju prvo zapošljenje nekakvog mladog čovjeka, da stimuliraju možda zapošljenje nekog invalida koji može obavljati neke poslove, da su vas stimulirane zapošljavanje možda branitelja, da nam branitelji ne sjede po birtijama ili po parkovima, frustrirani. Šta su napravili? Koju ideju imaju? Ništa. Nameću nam ideološke rasprave, ideološke borbe, prijete nam zatvaranje, istražuju nas. Ne bi li na taj način napravili neku famu, napravili nekakvu, rekao bih, PR-ovsku, kako oni vole reći, priču o tome kako su oni dobri i kvalitetni. I što bi rekao onaj koji ih vodi, mi ili oni. Nema mi ili oni. Mi smo, da budemo svi skupa, jer nam je na srcu budućnost naše domovine. Ako oni misle mi i oni, onda to više govori o njima, odnosno sve govori o njima, a ne o nama. I nećemo prihvatiti to njihovo mi ili oni, nego možemo samo zajedno napraviti nešto za ovu Hrvatsku. Ali njihov problem je u tome što onako kako jesu organizirani u strančicama u kojima funkcioniraju politički, nisu sposobni za ništa. Nisu sposobni za ništa. Vidjeli ste da te sve velike stranke s malim brojem ljudi, ali sa velikim brojem funkcija, kako se to raspada. Zbog čega se raspada? Pa upravo zbog ovog materijalnog segmenta. Mislim da se raspadaju zbog neke ideologije? Ne. Raspadaju se zbog funkcija, zbog mjesta u nadzornim odborima, uprava pojedinih firmi, ko će šta biti, zbog toga se raspadaju. Zbog toga su svađe među njima. Zbog toga ta famozna hrvatska ljevica u potpunom raspadu, ta lažna socijaldemokracija. Niti su demokratični, niti su socijalni. Niti imaju taj senzibilitet, rekao za vlastiti narod. Empatija, ono zadnje što oni imaju. Eto, prijatelji, zato nam je potrebno i u Marofu, ali i svuda, i ne samo nakon ovih lokalnih izbora koji će biti gotovi u nedjelju, doista čitav taj mozaik koji čini našu domovinu naprosto očistiti od onih koji ne znaju raditi. Očistiti u smislu da im kažemo odite, bavite se nečim drugim, ostavite se posla koji ne znate raditi, jer od vaše nesposobnosti, nerada i od onog i od činjenice da ne volite svoju zemlju, ovaj narod samo ima probleme. Mi doista imamo probleme. Nama je sad biti ili ne biti, dragi prijatelji. Hrvatska neće imati 5 prilika više. Mi kad dođemo na vlast, nećemo imati ni 100 dana, ni 100 prilika. Nećemo moći ništa više govoriti, nego naprosto doći spremni. A spremni dolazimo. I tu se razlikujemo. Toliko volimo ovu zemlju, više ju volimo nego oni, da smatramo da je borba za našu domovinu upravo borba, ono što govorim, za kvalitetu života i za svako radno mjesto ove zemlje. To je borba. A počinje se od općina i gradova. I zato je potrebno, i ja vas još jednom pozivam, budite u nedjelju stvarno aktivni. Dobro, bit će i lijepo vrijeme, može se na komisiju otići, glasovati za Sinišu, idemo ovu
pobjedu, doista ono, ko u košarci, idemo to zakucati na kraju, idemo biti sretni u nedjelju, jer sam uvjeren da ćemo još na mnogim mjestima pobijediti, a onda ćemo se spremiti za parlamentarne izbore, jer sudbina naše domovine u našim rukama, ne daj Bože da je u njihovim rukama. Mi volimo svoju domovinu i mi znamo kako ćemo ju dovesti na onu razinu da ćemo moći u ovoj zemlji od poštenog rada pošteno zarađivati i da nam djeca više neće trebati iseljavati iz Hrvatske. A to radimo, dragi prijatelji. To radimo, naravno, iz praktičnih razloga, jer život je i praktičan. Mora se živjeti svaki dan. Svaki dan morate imati neki novac u džepu za kruh, za mlijeko, za djecu, za tenisice, za ne znam, jaknu, za knjige i tako dalje. Život je praktičan. Hrvatska, to su ljudi koji žele živjeti. Ali opet, postoji ta ideološka jedna potka, postoji ta jedna emotivna potka, a to je da ćemo to doista morati raditi i za sve one naše mladiće koji su poginuli za Hrvatsku. Za kakvu Hrvatsku su poginuli? Za Hrvatsku sirotinju? Za Hrvatsku penzionera pognutih glava? Za Hrvatsku djece koje izlaze van? Za Hrvatsku koju neki danas vrijeđaju, omalovažavaju? Za Hrvatsku koje premijer ili nekakav ministar branitelja ne želi razgovarati s ljudima koji su stvorili Hrvatsku? Ne žele razgovarati sa ljudima bez kojih njih danas ne bi bilo na onim funkcijama? Gledaju ih s visina, omalovažavaju ih, šalju na njih nekakve koji pjevaju internacionale i bandjera Rosa usred Zagreba. Takvu Hrvatsku naši branitelji nisu htjeli. Zato su sad u Savsku. Zato ih podržavamo i podržavat ćemo ih. Dragi prijatelji. Kaže da se trebamo boriti za bolji život naše djece. I to činimo u ime naših poginulih. Jer svaki taj grob, svaka ta žrtva mora biti opravdana. Ne smijemo dopustiti da su ljudi uzaludno ginuli za ovakvu bilo kakvu Hrvatsku koju danas uređuju, kreiraju i devastiraju oni koju nikad nisu željeli i nikad ju nisu htjeli. I za doktora Tuđmana. I za doktora Tuđmana i za našu djecu, dragi prijatelji. Hvala lijepo.